Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Pratite središnje vijesti Z1 televizije. Evo što danas izdvajamo. Kampanja za skorašnje parlamentarne izbore u punom jeku. Zagrebački HSLS-ovci danas žestoko po gradonačelniku Tomaševiću. Dodeljene stipendije učenicima i studentima romske nacionalne manjine grada Zagreba. Još je desetak dana do izbora, pa su nacionalno vladajući uz HDZ-ove stranačke terene i skupove ubacili u petu brzinu, pa obilaze sve što se običi otvoriti i posjetiti da. Tako su danas ministri Vili Beroš i Radovan Fuchs te premijer Andrej Plenković obišli postpotresno obnovljene zgrade u Rockefellerovoj ulici, dio zgrada Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo te važnu zgradu koja spada pod Zagrebačko sveučilište, zgradu škole narodnog zdravlja Andrija Štampar, u kojoj uče brojni budući medicinari i liječnici. U projekt cjelovite obnove te zgrade utrošeno je oko 15 milijuna eura. Škola će i dalje nastaviti raditi ono što smo radili do sada, a to je obrazovanje prvenstveno liječnika i drugih zdravstvenih djelatnika iz svih područja. Mi smo 2020. imali jednostavan izbor. Ili slijediti logiku Fonda solidarnosti i vratiti ono što je potres srušio u glavnom gradu u prijašnje stanje. Što je bilo brzo, puno jeftinije i sve bi izgledalo kao da je okej. Okay. Samo što bi se dogodilo da nam se slučajno ponovi potres. Da nam se ponovi potres, sve bi se srušilo kao kula od karata. Mi bi bili proglašeni najgorim glupanima koji su potrošili stotine milijuna eura ni na što. To je jedna od nekoliko zgrada, ako se ne varam, koje postoje u svijetu. U Južnoj Americi znam zasigurno, jer je de facto to jedan od projekata u kojem je u generalnom dizajnu itekako sudjelovao Štampar, tako da je to jedan tipski objekt sa onom njegovom doktrinom narodnog zdravlja koja je širena okolo i u Kini i u Južnoj Americi i je preuzeto kao jedan tipski objekt, tako da se ne nalazi samo ovdje kod nas u Hrvatskoj. Doduše, to je bila prva. I dok se u Hrvatskoj političari bore za glas birača na skorašnjim parlamentarnim izborima, šefica Europske komisije Ursula von der Leyen trenutno je u kampanji za novi mandat. No, iako se već pisalo o spornoj nabavci cjepiva protiv korone i njenim SMS porukama sa šefom Pfizera Albertom Burlom, situacija za nju i glavne briselske aktere u procesu nabavke cjepiva postala je puno kompliciranija. Naime, u središtu Europske komisije upali su istražitelji Ureda Europskog javnog tužitelja i počeli ozbiljno istraživati jednu od potencijalno najvećih europskih korupcijskih afera zadnjeg desetljeća. Podsjetimo, po hitnoj proceduri svi mi, porezni obveznici Hrvatske, odnosno cijele Europske unije, izdvojili smo na desetke i desetke milijardi eura za cjepivo protiv korone. Ono što je najgore u ovoj priči, što se ugovor s Pfizerom teško može raskinuti, pa su neke zemlje poput Poljske, Mađarske, Bugarske i Austrije zatražile pravnu zaštitu i revidiranje ugovora. Mi smo danas pitali resornog ministra Vilija Beroša kako komentira istragu i najnovije detalje oko te istrage, odnosno što Hrvatska radi po pitanju viška cjepiva i zaštite državnog proračuna. Neke europske zemlje koje su članice Europske unije žele da im Pfizer vrati novce, ne žele više zapravo pridržavati se prvotnog ugovora. Kakva je situacija? Bio je jedan blok zemalja koji je rekao da više ne, koliko se sjećam, ne želi. Želi raskinuti ugovor. Jesmo li mi u tom procesu? Nismo. Možda vam nešto detaljnije reći? Naravno da mogu, to sam već i rekao jer ste postavili ovo pitanje. Ranije Hrvatska je među prvima priključila se grupi zemalja koja je postavila pitanje o potrebi i narudžbe određenih količina cjepiva u kontekstu realne prilagodbe novoj situaciji. Dakle, na početku kad smo se svi bojali da će pandemija biti daleko kompleksnija, veća, jača, naravno da su bile drugačije projekcije. Mnogi politički akteri i stranke ovih dana potežu i pitanje rada stožera u smislu svojih poruka koje odašiljaju svojim potencijalnim biračima. Što vi mislite, koja je bila
recimo, nećemo govoriti o nekim pozitivnim stvarima. Koja je bila najveća greška stožera po vama? Pa gledajte, ja uopće ne mislim da je trenutak vraćati se i posjećati se, pogotovo u kontekstu vremena u kojem sad živimo, ovih nekoliko tjedana, vraćati se na rad stožera, to ne želimo govoriti. Međutim, stožer je taj koji svojim akcijama i mjerama balansirao jedan suživot zdravstvenih aktivnosti i gospodarskih aktivnosti u Republici Hrvatskoj i omogućio da nastavimo normalnim životnim tijekovima, što mnoge zemlje čak i u Europskoj uniji nisu mogle realizirati. Stoga mislim da je naravno bilo pogrešaka, ali u cjelini ocjenjujem rad stožera sa odličnom ocjenom, što mogu svjedoći svi naši građani ako imaju nekakve informacije iz okolnih zemalja gdje su bili lockdownovi, zatvarane prometnice, zatvarani gradovi. Mislim da smo živjeli relativno dobro. Iz zagrebačkog HSLS-a upozorili su da kod vrtića u Ratarskoj u Rudešu već mjesecima svakodnevno ističu stotine litara vode. Napominju kako su još u kolovozu prošle godine obavijestili nadležne o situaciji s vodovodom, ali odgovora ni rješenja i dalje nema. Tvrde i da se netransparentno i protustatutarno vodi mjesna samouprava, što na kraju rezultira i velikim financijskim gubicima zagrebačkog vodovoda koje plaćaju građani. Dok su gotovo svi veliki gradovi i općine u Republici Hrvatskoj uključeni u projekte Nacionalnog plana oporavka i otpornosti i već su ostvarili unapređenje sustava odvodnje kvalitete, Zagreb ne samo da nije uključen, ističu iz zagrebačkog HSLS-a, već svakodnevno gomila financijske gubitke vodovoda i vode u sustavu od skoro 60% godinama i na račun građana. Neshvatljivo da niti ne reagira ni gradska četvrt, ni mjesni odbor, niti gradsko poglavarstvo, a niti zagrebački holding i nadležna mu podružnica vodovod i odvodnja. To traje do 8. mjeseca. Koliko stotina litara zagrebačke vode je otišlo u kanalizaciju, a onda se čudimo da zagrebački holding i zagrebačke vode svake godine posluju sa financijskim gubitkom i da 60% vode se gubi u zagrebačkom sustavu vodovoda i odvodnje. To mislimo da je krajnje neprihvatljivo. Istovremeno od gradske uprave i uprave zagrebačkog holdinga godinama se igra prebacivanje krivnje, od zločeste države do nesavjesnih građana, za takvo stanje, iako je za sada nakon 3 godine postalo očito da rješavanje problema komunalne infrastrukture kao i otpad nisu nikada zapravo bili u fokusu prioriteta rada ove gradske uprave, napominje Klasić. Najbolji primjer takvog gubitka vode i resursa se dešava dole u mjesnom odboru Rudeš u Ratarskoj kod vrtića, gdje je već evo od 8. mjeseca svakodnevno i ističe 100 litara zagrebačke pitke vode. Očigledno Zagreb se kupa u pitkoj vodi, kad imamo resursa bacati je 6 ili 8 mjeseci da otiče u kanalizaciju. Iako su građani i mi već nekoliko puta na društvenim mrežama upozoravali zagrebačke institucije nadležne oko toga i od zagrebačkog holdinga do zagrebačke gradske uprave i mjesne samouprave, do dana današnjeg taj se problem nije riješio. Osim vrtića u Ratarskoj ulici, dvorište mjesnog odbora Rudeš mjesecima se grca u stotinama litara vode koje curi. Nitko od nadležnih ne reagira, iako su nadležne obavijestili još u kolovozu prošle godine. Netransparentno vode poslovi unutar mjesnog odbora. Ove godine prvi put su mjesni odbori dobili određene iznose za realizaciju određenih projekata, što kroz prošlu gradsku vlast nije bio slučaj. Ove godine su svi mjesni odbori dobili određeni iznos za realizaciju nekakvih društvenih projekata. U siječnju ove godine je predsjednik mjesnog odbora predložio da prihvatimo ta sredstva, jer ako se ne prihvate nekakvim službenim zaključkom, onda ih mjesni odbor ne može dobiti. I predložio je da se odradi jedna manifestacija Rudeš u srcu, dakle manifestacija koja je u stvari i dobra ideja, jer bi promovirala kreativnost djece u Rudešu, njihove aktivnosti i slično. No došao je zadnji dan siječnja, kad je bilo moguće izglasati takav zaključak s tim prijedlogom, bez da je predstavio eventualni troškovnik na što bi se taj iznos potrošio. Sljedeća 2 mjeseca, kad su trebala na sjednicama mjesnog odbora biti dogovoreni troškovnici,
uredno je kroz veljaču i kroz ožujak micao sa dnevnog reda te točke, da bi nam se krajem ožujka obratio svim vijećnicima sa nekim troškovnikom koji su njegovim riječima, citiram, oni dogovorili na kavi, koji je već bio poslan gradu i da bude stvar ljepša i odbijene su im određene alineje iz tog troškovnika, tek onda je uključio i ostale vijećnike. Dakle, vijećnike koji su u mjesnom odboru u oporbi. Iako je gradonačelnik Tomašević posljednjih tjedana najavio projekata više nego ikada u dosadašnje 3 godine vladavine Zagrebom, što mnogi nazivaju predizbornim obećanjima, vidjet ćemo što će od svega biti. Jer spominje se tu i revitalizacija vodovoda i odvodnje, gradnja 3. stupnja pročišćavanja otpadnih voda, kao i rješenje problema zagrebačkog smeća u obliku postrojenja za sortiranje i spaljivanje. Stigli su nam i rezultati za 8. izbornu jedinicu koje nam donosi Agencija Digital 2X1. Anketa je obuhvatila 600 ispitanika, provedena je od 4. do 6. travnja. SDP, predvođen Peđom Grbinom, osvaja 30,9% potpore birača. Drugi je HDZ, predvođen Olegom Butkovićem, a uživa 21,6% potpore birača. IDS ima potporu 17,2%, a na čelu liste je Dalibor Paus. Domovinski pokret i Pravo i pravda imaju potporu 6,3% birača, a na čelu liste je Ivan Vilibor Sinčić. Prag još prelazi most na čelu s Marinom Miletićem s potporom od 5,2%. Neodlučnih birača je oko 10,5%. Prema navedenom anketnom istraživanju, SDP osvaja 5, HDZ 4, IDS 3, a Domovinski pokret i Most po 1 mandat. Povjesničar Josip Jurčević, dragovoljac HOS-a u Domovinskom ratu, Damir Markuš i brojni drugi članovi Domovinskog pokreta bili su danas u Karlovcu gdje su predstavili svoju listu u 7. izbornoj jedinici. Nositelj liste je spomenuti Jurčević koji je i govorio pred kamerama i novinarima. Rekao je kako su županije i gradovi koji spadaju u tu izbornu jedinicu jedni od najpogođenijih egzodusom ljudi, ali i najpogođenijim migracijama i posebno ilegalnim migracijama, pa je upravo o tome najviše i govorio. Jer, kako je naglasio, Domovinski pokret zalagaće se za ostanak ljudi u Hrvatskoj, za povratak onih koji su otišli, ali i za kontrolu hrvatskih granica kako ondje ne bi dolazio tko i kako želi, bez ikakvih kriterija. Ova izborna jedinica, kao što svi znate, 7. izborna jedinica je najsloženija, najveća i najšira, pa rekao bih i najzanimljivija. Ali najvažnije za Hrvatsku je zapravo pokriva cijelu središnju Hrvatsku, koja je bila ključna i prije 30 godina u Hrvatskom domovinskom ratu. Većim dijelom je bila okupirana, a zapravo je cijela trpila sve posljedice srbijanske agresije, uključujući i današnje posljedice, to znači opustjela je, iako ima idealne uvjete zaživjeti, i tu je pravo bogatstvo Hrvatske od podzemnih zaliha, pitke vode, svih ostalih zemljopisnih karakteristika. I nadam se da će, evo, Domovinski pokret, koji je nova stranka, ali kao što ste mogli vidjeti nedavno u Lisinskom, jedina, rekli bismo, u punoj mjeri organizirana politička snaga koja je spremna preuzeti vlast u Hrvatskoj, i nadam se da će to doći do izražaja najviše upravo u ovoj 7. izbornoj jedinici koja je, dakle, toliko važna i presudna za Hrvatsku ovih 30 godina. I ovdje su, evo, kandidati 7. izborne jedinice koje su sve čestiti, pošteni ljudi, dokazani u svim vidovima života. Mogli ste isto tako vidjeti na našim stranicama naš program, gdje su svi vitalni problemi na prvom mjestu. Ja ću ih samo naznačiti ovdje. Dakle, na prvom mjestu je problem demografskog sloma, koji se opet može vidjeti isto tako na ovoj 7. izbornoj jedinici, dakle u 5 županija, gdje imamo cijeli niz mjera koje su usmjerene zapravo na 3 osnovna smjera. Jedan je, dakle, da se što prije sa našim mjerama koje možete pročitati na našem programu, da se zaustavi ovaj bijeg iz Hrvatske, progon iz Hrvatske koji je prvenstveno posljedica korupcije, neuspješnog načina vladanja, rekao bih veleizdajničkog u punoj mjeri. Jer ukoliko kapituliramo na taj demografski način, zapravo ništa nema ostalo smisla u Hrvatskoj.
Drugi smjer, kad se radi o demografskom slomu, jest povratak onih koji su uselili u proteklih pogotovo desetak godina, ali i prije, uključujući i potomke diljem svijeta koji se žele, potomke hrvatskih iseljenika koji se žele vratiti u Hrvatsku. Treći problem je složeniji, radi se o migrantskoj krizi, jel, koja se prelama preko Hrvatske. Radi se o nekontroliranom, nerazvojnom uvozu, nekontroliranom, dakle, radne snage. To je osnovno, to su dakle osnovni smjerovi. Drugi problem je vezan isto tako za migrantsku krizu, a to su ilegalne migracije koje se događaju u Hrvatskoj i taj stampedo, invazija teško nanosi sve moguće štete Hrvatska, od onih, rekao bih, čak najmanje važnih financijskih obveza koje je preuzela Hrvatska, ali u sigurnosnom smislu mislim da na području 7. izborne opet ne moram tumačiti i objašnjavati koje su to sigurnosne ugroze, kako uopće smisla Hrvatske države, njenih granica i slično. I to se događa, nažalost, protuzakonito u punoj mjeri. Krši se i ustavna načela, cijeli niz zakona, od zakona o državnoj granici, zakona o državnim službenicima, jedno 29 pravnih odredbi Europske unije, i mogli ste isto tako pratiti da je Domovinski pokret glede toga podnio na koncu, nakon niza upozorenja pisanih, upućivanih vladi, ministrima, podnijeli smo kaznenu prijavu. Platforma Možemo predstavila je program za umirovljenike i starije osobe u kojem planiraju podići mirovine za dodatnih 10% uz redovita usklađenja. Glavna poruka, sve jednokratne mjere su prevara, a mirovina nije milostinja. Prosječna mirovina u Hrvatskoj iznosi samo 513 eura ili 43% prosječne plaće, a s međunarodnim ugovorima još i manje, svega 454 eura. Položaj umirovljenika u mandatu Andreja Plenkovića nije ni mrvicu poboljšan, poručuju iz platforme Možemo. Za što se mi zalažemo u svom programu, to je zapravo, kao što sam rekao, sistemsko povećanje mirovina, i to svih mirovina, i to za 10%. Za 10%, ali sad je jako važno što ću naglasiti, povrh redovitih polugodišnjih usklađivanja. No to nije moguće učiniti odmah i sada, ali bi bilo ostvarivo uz dodatnih 700 milijuna eura u državnom proračunu. Naslušali smo se obećanja, naslušali smo se svakakvih priča i pričica, no nismo dobili mirovine koje smo zaslužili, koje smo uplatili i koje smo odradili. Stoga, platforma Možemo planira okončati praksu HDZ-ova trgovanja sudbinama umirovljenika putem jednokratnih naknada. Pored mirovina, ono što želimo napraviti jest i na samom tržištu rada, u poreznoj politici i u strukturi gospodarstva smanjiti prakse koje i dovode do toga da su uplate u HZMO manje nego što bi trebale biti. Jedna od tih praksi je namjerno snižavanje cijene rada, koje u posljednje vrijeme vidimo upravo preko uvoza strane radne snage, ali na način koji nije definiran državnim potrebama, nego koji vode firme koje imaju isplativost od toga da dovode strane radnike. Koji nije da nam ne trebaju, znate da mi nemamo taj stav. Mi znamo da nam trebaju, posebno u nekim sektorima, ali smatramo da država mora time upravljati i govoriti koje su to potrebe na tržištu rada, i da država mora osigurati da ni jedan radnik, bez obzira od kuda dolazi, nema manju plaću od hrvatskog radnika na istom radnom mjestu, usporedivom, upravo zato da ne bi svima zajedno padale plaće. Učenicima i studentima romske nacionalne manjine Grada Zagreba na današnji Svjetski dan Roma tradicionalno su dodijeljene stipendije s kojima će lakše nastaviti svoje srednjoškolsko, odno fakultetsko obrazovanje. U Starogradskoj vijećnici gradonačelnik Tomašević učenicima i studentima dodijelio je ukupno 108 stipendija. Gradonačelnik je kazao kako mu je drago da Grad Zagreb može nastaviti graditi dobre odnose sa romskom manjinom.
Povodom dana Roma, drago nam je da možemo u gradskoj skupštini nastaviti jednu dobru tradiciju kako grad Zagreb ima odnos, kakav ima odnos sa romskom nacionalnom manjinom, a to je da ćemo podijeliti 108 stipendija grada Zagreba, što za učenike i učenice srednjih škola, što za studente i za studentice. Ono što je dobro je da stalno povećavamo broj stipendija za sve kategorije i za izvrsne studente i za studente slabijeg socijalnog statusa, pa tako isto tako i za studente iz romske nacionalne manjine i učenike. I evo recimo 2020. godine, prije nego što smo preuzeli upravljanje gradom, je bilo podijeljeno oko 70-ak stipendija, a sada će taj broj biti oko 108. Tomašević se pohvalio kako iznosima stipendija za studente i učenike nadmašio sve ostale gradove. To je po nama isto tako jako bitno, jer to pokazuje da se znanje isplati i to je isto tako poruka koju želimo poslati svim učenicima i učenicama i svim studentima i studentica, bez obzira da li se radi o romskoj nacionalnoj manjini ili studentima i učenicima osoba s invaliditetom, slabijeg socijalnog imovinskog statusa ili izvrsnim studentima. Grad Zagreb na današnji dan tradicionalno dodjeljuje stipendije učenicima romske nacionalne manjine. No stipendirane su i brojne druge skupine učenika ili studenata, poput recimo učenika koji se školuju za deficitarna zanimanja. A sada nakratko odlazimo prvo do Velike Gorice, a onda i do općine Križ. Što se sve tamo dogodilo, saznajte u nastavku. Grad Velika Gorica dobio je 21. ožujka suglasnost nadležnog ministarstva za izgradnju osnovne škole Kurilovec te za rekonstrukciju osnovne škole Eugena Kumičića, koje će se sufinancirati sredstvima Nacionalnog plana za oporavak i otpornost. Izvijestio je na konferenciji za medije gradonačelnik Velike Gorice Krešimir Ačkar. Rekonstrukcijom osnovne škole Eugena Kumičića kapaciteti će se proširiti gotovo dvostruko, te će više od 350 učenika doći u nove razredne odjele. Dok će nova škola u Kurilovcu, koja će biti veća od ove, imati uvjete za oko 700 djece. Također, rekonstrukcija osnovne škole Eugena Kumičića sufinancirat će se u iznosu od 100%, te uključuje izgradnju manje sportske dvorane, dok će osnovna škola Kurilovec biti sufinancirana u iznosu od 83%, a ostatak će pokriti grad Velika Gorica. Gradonačelnik Ačkar je napomenuo kako će uređivanje okoliša oko osnovne škole Kurilovec biti sufinancirano u iznosu od 100%, a sportska dvorana u visini od 66% prihvatljivih troškova. Sportska dvorana u Kurilovcu bit će trodjelna, a služit će ne samo za potrebe škole, nego i stanovništva tog naselja. Općina Križ sprema zelenu čistku povodom Dana planete Zemlje. Nakon akcije slijedi besplatna eko predstava Teatra Gavran pod nazivom Zeko Eko traži mamu. U povodu 22. travnja Dana planete Zemlje, općina Križ organizira edukativnu akciju prikupljanja otpada parku u Križu. Zelena čistka održat će se u subotu 20. travnja s početkom u 15 sati u parku u Križu. Ova edukativna akcija namijenjena je djeci i roditeljima, te svima koji se žele priključiti u cilju educiranja o potrebi recikliranja te čuvanju okoliša. A kako bi naš okoliš, odnosno park, učinili još ljepšim, sudionici zelene čistke posadit će u parku jedno stablo u sklopu akcije podsađivanja parka u Križu, navode iz općine Križ. I za kraj vremena u nastavku dana u Zagrebu će prevladavati većinom sunčano vrijeme te vrlo toplo. Vjetar uglavnom slab, temperature zraka oko 27 Celzijevih stupnjeva, nešto niža tijekom večeri i noći. Bio prognoza u Zagrebu i dalje povoljna. Pogledajmo još i kakav će nam biti utorak. U Zagrebu će biti pretežno sunčano, slab do umjeren jugozapadni vjetar. Najniža jutarnja temperatura zraka od 11 do 14, najviša dnevna između 27 i visokih 29 Celzijevih stupnjeva. U ostalim krajevima Hrvatske i dalje iznad prosječno toplo te većinom sunčano. Na zapadu zemlje prolazno više oblaka. Puhat će slab i umjeren jugozapadni južni vjetar, na Jadranu umjereno jugo. Najniža jutarnja temperatura zraka od 9 do 14, po gorskim kotlinama i malo niža. Na Jadranu između 11
14 i 15. Najviša dnevna temperatura od 25 do 30, duž obale na otocima između 22 i 26 Celzijevih stupnjeva. Posljedica stabilnog vremena i ugodnih vremenskih uvjeta bit će povoljne biometeorološke prilike na području cijele zemlje, osobito u prvom dijelu dana. Jačanje na oblake sa sjeverozapada u drugom dijelu dana i u noći na srijedu, kod najosjetljivijih meteoropata, osobito u zapadnim dijelovima zemlje, može blago nepovoljno utjecati na raspoloženje i kvalitetu sna. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat i 10 minuta. Stoga i dalje ostanite uz naš program, a mi vam želimo ugodan ostatak dana. Doviđenja.